Nagrađivani hvarski književnik i pjesnik sa splitskom adresom, po struci je informatičar zaposlen u jednoj od najvećih svjetskih IT korporacija. U 30 godina književnog stvaralaštva izdao je više od 50 knjiga, zbirki pjesama, nekoliko nosača zvuka. Zovu ga čuvarem hvarske i hrvatske etnobaštine. Donosimo priču o svestranom Mikiju Brataniću. Duša pjesnika, um informatičara. Miki Bratanić na prvi je pogled neobičan spoj suprotnosti, svestranog umjetnika i vrhunskog IT stručnjaka. Jednom i drugom već 30 godina predan je svim svojim bićem. Baš ove godine obilježavam taj 30-godišnji suživot te dvije najizgledne spojive komponente, ali meni je to zapravo olakšalo možda život s jedne strane, sam imao jedan vrlo dinamičan i buran taj poslovan, profesionalan život koji me omogućuje mnogo i putovanje i poznavanje ljudi, a onda s druge strane imate taj jedan ispušni ventil u kojemu sam eto na neki način pokušao ostaviti jedan trag u tom umjetničkom svijetu. Hrvatskoj književnosti i pjesništvu darovao je jedinstven opus riječi i stiha. Kao veliki domoljub tisuće stranica posvetio domovini i domovinskom ratu. U pričama i pjesmama sačuvao je svu ljepotu izvornosti rodnog Hvara, u kojem posebno mjesto zauzima konoba otočnih ribara i težaka. U svjetovno dotaknuo i duhovno, kroz pripovjetka o jedinstvenim pučkim obredima Velikog tjedna, odnosno Velešetemone na otoku, i procesije za križen koja već 5 stoljeća gre Božjim putima svojih predaka. Dio koji sam posvetio svog života je snimanju tih pučkih napjeva od kojih su neki iz procesije za križenje vrlo vrijedni. Znači, to govorimo o UNESCO, znači svjetskim, ne samo hrvatskim, nego svjetskim vrijednostima, je također jedan lijepi trag. Mogao bih reći da sam nekako, barem u javnosti, najveći trag ostavio sa pričom o konobi i sa našom konobom koja je na neki način ipak postala jedna prizma kroz koju sam zapravo, ja bih rekao, pričao lijepu priču o Hrvatskoj. Surađivali ste s mnogim velikanima, od Ljube Stipišića Delmate, Jakše Fiamenga i mnogih drugih, koji su i bili vas i gosti kod vas na Hvaru konobi. To je ono što ostaje zauvijek ta nekoga poveznica, jedan pisani trag, da su ti zaista veliki ljudi prepoznali taj moj rad, ali ne samo moj rad, prepoznali su i te vrijednosti o kojima sam ja pisao, prepoznali su tu baštinu, tu tradiciju, te običaje i to nešto što čini identitet jednog naroda, to je ono što smo mi. Evo za kraj ovog priloga, jel ima neki stih koji biste htjeli izrecitirati, koji vama posebno onako prirasta u srcu? Ja sam napisao u pismu Konoba Blues. Kratko, evo samo neki referenci. I onda kraj te pisme je ništa slađe svit u njima, nego pit sa susjedima i onoj staroj robi zapivati u konobi. Mikijeva konoba obišla je svijet i cijeli svijet dovela u tu istu konobu Vrbanj, srce Hvara. Fizički se odavno otisnuo s rodnog otoka, no dušom se uvijek iznova rado vraća svojim korijenima, svom izvoru, svom škoju, vječnoj ljubavi i umjetničkoj inspiraciji.